U ateljeu slikara Vladimira Filakovca i 40 godina nakon njegove smrti ugođaj je ostao isti. U njemu se nalazi Vladimirov šešir, štafelaj, paleta s kistovima i davno osušenom bojom, a u zraku se osjeća miris terpentina. Nisu to samo ostaci ovog umjetnika, nego i njegove obitelji koju također čini nekoliko slikara i koji u njegovom ateljeu nalaze mir i inspiraciju. Ne znamo kako, to je dio našeg života, za nas još živi. A najviše živi kroz svoje slike. Slikanjem se naravno počeo baviti još kao dječarac, a veliku ulogu u njegovom životu imali su profesori koji su prvi prepoznali njegov talent. Prvu sliku prodao je još kao 15-godišnjak, a kako bi slijedio svoj životni poziv, upisao je likovnu akademiju u Budimpešti. Tamo je postigao veliki uspjeh i već na drugoj godini izlagao sa svojim profesorima. No zbog Prvog svjetskog rata, njegov je studij bio nekoliko puta prekinut. Bez obzira na sve prekide, Filakovac je nastavio slikati cijeli život. Intenzivno je slikao uvijek. To je već bilo u društvu poznato, kaže, podmetni Filakovcu salvetu, ako nešto drugo, to oni pričaju, jer ne, automatski je slikao i radio. Najviše volio Sezana. Sezan mu je bio sa tim finim njegovim prelazima sezanskim. Bez obzira na to što je Vladimirov život bio slikanje, njegova djeca nikada se nisu osjetila ugrožena zbog njegovog životnog poziva. Štoviše, njegovo slikarstvo utjecalo je na sve njih. Koliko god je bio aktivan, nikad nismo osjetili da smo zapušteni, da kažem tu riječ. Ako je došao cirkus, deco, idemo u cirkus, to je bilo prvo. Mi smo slikali također, imali smo i izložbu. Dvije izložbe smo imali čak. Njegovi motivi bili su raznovrsni, no prepoznatljivi. Zbog čestih selidba u djetinjstvu je volio slikati pejsaže raznih gradova u kojima je živio. Nakon rata i poneke dramatične slike vratio se nešto mirnijoj temi portreta, a njegova trajna inspiracija bile su životinje. Životinja je bila njegov pratilac. Životinja nije bila moment, slučaj, nego je zaista pratilac njegovog života. Meni je tu, recimo, u djetinjstvu ostalo kad je otac odlazio u lov, pa ga po par dana nije bilo, ne. I onda se vraća iz lova sa, naravno, lisicama, zečevima, ovim onim, ne. I onda je to sve išlo na stol. I onda je reklo, ovo je za kuhinju, ovo je za atelje, ovo je za kuhinju, ovo je za atelje, idemo čistiti djecu. Tako je jedna od većih izložbi bila posvećena upravo životinjama, a održala se u Prirodoslovnom muzeju, zbog čega je doživljaj životinja na slikama bio još i jači. Izložbu je organizirao dobar obiteljski prijatelj Vatroslav Kuliš, koji je još s 13 godina u Filakovčevom ateljeu zaključio da želi postati slikar. No Vatroslav nije bio jedini na kojeg je Filakovac utjecao. Njegova kćerka je svoje životno ispunjenje našla u slikarstvu, njen brat u grafici, a slike i priče koje je slušao cijelog života velikim su dijelom utjecale i na Vladimirovog praunuka koji je također postao slikar. Rasao sam uz te slike, uz te motive, uz pejzaže, uz portrete i tako dalje. Tako čak i kad sam se spremao za likovnu akademiju, onda je slikarica Ljerka, sestra od bake, me pripremala. Ja sam radio najviše pradjedove ove Bože moj portrete, pa sam to precrtavao da bi usavršio tu vještinu crtanja. Od 1941. godine pa sve do smrti 1972. Filakovac je živio i djelovao u Zagrebu, gdje je njegov prepoznatljivi opus portreta i pejsaža dobio novu zrelost. Nizale su se brojne izložbe, nastale crteži i karikature, a Vladimir je dobio i profesorski angažman na Zagrebačkoj akademiji likovnih umjetnosti. Preminuo je 22. studenog 1972. uslijed priprema za veliku retrospektivnu izložbu. Danas je u povojima priprema njegove izložbe u Beču, koja dokazuje da Vladimir i dalje živi i 41 godinu nakon svoje smrti.